blizini naše škole. Inspiriralo nas je za odabir teme projekta ovogodišnji festival znanosti, a taj je izgradnja DC403 koji je najskuplji cestovni projekt u Hrvatskoj. Na spisi koja napravila učenica naše škole možete vidjeti gdje je prometna škola u odnosu na Hrvatske državne ceste. Članovi istraživačke radionice istražili su šta se to nagradno gradi neposredno blizini naše školske zgrade. Pored objekata vezanih uz DC 403 otkrivali smo i mnoge zanimljivosti vezane uz ostatke industrijske baštine, dviju ulica kojima se stiže do naše škole. To su bivša industrijska, danas znana kao ulica Milutina Barača i ulica Jože Vlahovića. Izdvojit ćemo tek dvije zanimljivosti. Otkrili smo da se podnovi objekta Biopik nalazi takozvana kazagradnja. Jedina preostala kuća nekadašnjeg radničkog naselja koji je za potrebe svojih radnika krajem 19. stoljeća dao sagrađati robne zgrade. Vlasnik tvornice u kojoj se proizvodilo ubojito pomoćno oružje za fetu. Kuća koja nažalost nije preživjela trenutnu izgradnju DC 403, Ladanska je kuća Urošta, ali je takozvana švapska kuća. Zašto nam je važno? Zato što je upravo ta kuća izgrađena davne 1860. godine i jedina svjedočila u vremenu kad je industrijska ulica bila bijelo-oska. Zelena oaza uz morsku obalu sa šljunčanim plažama uz koje su bogati riječki patrici, među kojima i ondašnji gradonačelnik Giovanni Čilta gradili svoje ladanske kuće i televizije. Sve istraženo prikazali smo na interaktivnoj slici, nakon mnogo zanimljivosti o kojima vam danas ne stignemo govoriti, pa vas pozivamo na to učinite sami. Vratimo se državnoj cesti. Kako bi se utvrdilo opravdanost njezine izgradnje, bilo je potrebno napraviti takozvanu studiju isplativosti DC403 od škola Šturinje do Luke Rijeke. Tom je studijom obrađena posljednja prometna mreža grada Rijeke, a učenici naše škole također su dali svoj doprinos na projekt za 2016. godine. Bili su raspoređeni na 11 lokacija u Rijeci, a dobiveni podaci analizirani su kako bi se utvrdio utjecaj izgradnje kontejnerskog terminala Zagrebačka obala na postojeću prometnu mrežu, uzevši u obzir količinu teškog teretnog prometa koji će generirati kontejnerski terminal. Kompleksne ceste DC403 očituje se kroz nekoliko vrsta cestnih objekata integriranih u samu trasu. U okviru predmeta prometna tehnika izradili smo interaktivnu sliku na kojoj možete vidjeti skoro željeznički podvožak Biopik zbog koje prolazi trasa ceste. Zatim vijadukt Biopik koji spaja Zagrebačku obalu s riječkom zaobilaznicom, tunel od Murvice, vijadukt vlaka na spojnoj cesti prema Zvonimirovoj ulici i Čulošku ulici. Tunel od Murvice izlazi na Čulošku ulicu, gdje će se promet odvijati pomoću dva kružna raskrižja u uličku. U okviru predmeta matematika analizirali smo takozvanu varijantu ne činiti ništa, odnosno ne graditi DC403. Što to znači? Sad cestovni promet iz Luke Rijeka odvija se gradskim ulicama preveneno čvorišta na riječkoj obilaznici, Iračiju, Krojevici, Šturinjama ili Čvorogradu. Takav način prometovanja uzrokuje brojne probleme. Utječe na povećanje buke, vibracije i zagađenje zraka u samom centru grada. Ugrožava pjesnički promet i sjecajući tržište prijelaza. Ugrožava dinamiku prometnog toka na samoproiziranje nasluženo i negativno utječe na razinu usluge u javnom prijevozu. Puštanje u promet novoizgrađenog terminala Zagrebačko pristanište kroz sam centar grada trebalo će prometovati dodatnih 730 teških teretnih vozila. To bi pogubno utjecalo na gradski promet i sami život u gradu. Analizom postojeće prometne mreže došli smo do zaključka da izgradnja nove ceste opravdana i nužna. Na satovima ekologije u prometu proučavali smo opsežnu studiju utjecaja na okoliš vezano uz plan izgradnje DC403 od Moraške linije do Luke Rijeka. Najviše nas je zanimalo utjecaj na ekološku mrežu, zaštićena područja, biološku raznolikost i klimatske promjene. Na projekcijskom planu možete vidjeti neke od zanimljivosti koje smo izdvojili. Zbog izgradnje prometnice dolazi do rušenja i uništavanja prirodnog krajobraza. Međutim, u godinama se iznenadilo što se sada nove šume ne vade, što će svakako pomoći da se prometnice bolje uklope u okoliš i poboljša kvaliteta življenja. Čime smo se bavili na nastavi hrvatskog jezika? Jezičnim nedoumisama.
Državne se ceste drugačije bilježe na prometnim znakovima nego na autokartama ili leksikonu hrvatskih naselja. Kao što možete vidjeti na slikokazu, državne se ceste u leksikonu naselja Hrvatske označuju slovom D i brojem. Na prometnim se znakovima državne ceste označuju bez slova na plavoj pozadini, dok su na autokartama označene crvenim slovom. U Narodnim novinama na temelju članka o razvrstavanju javnih cesta na autoceste, državne, županijske i lokalne ceste se vodi imenom DC 403. Istražili smo i medijske tekstove. Njima najviše za različite rješenja. Pored je čak 2 ili 3 rješenja u istom članku. Stoga smo proučili relevantne mrežne stranice Ministarstva mora, prometa i infrastrukture, hrvatskih cesta i stranicu regionalne razvojne agencije Primorsko-goranske županije, te svugdje uočili dosljedno pisanje DC 403. Naravno, vodili smo se određenim kriterijima za određivanje vjerodostojnosti mrežne stranice, koje možete vidjeti u prezentaciji. Proučili smo i pravopisne za traženi odgovor na jezikopatu, digitalnoj platformi te razriješili jezične nedoumice. Budući da se u pravopisu jezikomatu i na relevantnim mrežnim stranicama dosljedno piše DC 403, skloni smo prihvatiti tu inačicu pisanja ove državne ceste. U okviru dodatne nastave računalstva odlučili smo odnosno gradilište i snimiti trenutačnu situaciju. Radovi su u punom zamahu. Vijedukt i opet pri samom kraju izgradnje, tunel podmornice je probijen, a uvelike se radi na vijeduktu. Koristeći alat CapCut objedinili smo sve snimke fotografije te dodane informacije iz cijeli projekta, najznačajnijim dijelom buduće ceste i ciljevima ovog opsežnog zahvata. Pogledajte samo jedan isječak iz filma što su ga snimili učenici naše škole.
centar